GP Krk jedna je od najznačajnijih hrvatskih građevinskih tvrtki. Osnovana je 1956. godine i glavninu poslovanja odvija na otočkim projektima. Već početkom novog milenija značajniji se poslovi ugovaraju diljem Primorsko-goranske županije, a čini se i iskorak van granica Republike Hrvatske osnivanjem podružnice u Sloveniji. Desetljeće trajanja gospodarske krize od 2009. godine posebno je pogodilo graditeljski sektor. U tom razdoblju svjedočili smo urušavanju velikih građevinskih tvrtki, tako da na tržištu ostaju samo oni koji su restrukturiranje proveli na vrijeme, a unutarnjim rezervama i dobrom organizacijskom strukturom premostili negativne utjecaje krize. Takva poslovna politika doprinosi pozicioniranju tvrtke u sam vrh hrvatskog graditeljstva. U Primorsko-goranskoj županiji GP Krk spada u red najvećih poduzeća, a izlazak na međunarodno tržište donosi ulazak na listu ozbiljnih građevinskih kompanija. Optimizam daje i novi rast naše konkurentnosti na području Hrvatske, ali i Slovenije, gdje smo također značajno prisutni. Posebno smo ponosni što nam je broj zaposlenika stabilan, te se kreće između 800 i 900 stručnih ljudi. Kvalitetna radna snaga i veliki broj visoko obrazovanih stručnjaka jamstvo su da GP Krk može realizirati i najzahtjevnije poslove. Zaokružen proizvodni proces od vlastite proizvodnje kamenih agregata, betona i asfaltnih mješavina do njihove ugradnje na gradilištima i u pogonu za proizvodnju montažnih konstrukcija jedna je od značajnijih prednosti koje omogućuje stabilnost i samostalnost u poslovanju, a posebice pravodobno ispunjenje preuzetih rokova. GP Krk je tvrtka s jasno i realno postavljenim ciljevima. A kako je pokazala posljednja turbulentna dekada, problemi su za nas tek izazovi iz kojih crpimo snagu za rast i ostvarenje nove kvalitete poslovanja. Užurbanost koja definira duh naše tvrtke naprosto ne dozvoljava vraćanje na staro. Osim kad zastanete, pa i sami u nevjerici vidite što je ostalo iza tog vremena. Iza tolikih sati, dana i godina rada ljudi koji predstavljaju GP Krk. I onda shvatite, silno ponosni da će trag koji smo napravili u vremenu i prostoru ostati za sva vremena. Prostor koji su nama ostavili preci, a koji mi ostavljamo generacijama budućnosti.